Cvjetni atelje Ide Jurjević svakodnevno se mijenja. Novi vjenčići, buketi, lončanice svojim bojama i oblicima unose novu atmosferu. Izlog, kao mala izmjenjiva izložba, privlači poglede svima koji prolaze nedaleko zagrebačke Trešnjevačke tržnice. Ja osobno uživam i u ljudima, recimo. Volim promatrati ljude, volim gledati, slušati. Dođu, znaju mi doći u cvjećarnu da uopće ne trebaju cvijeća, naprosto dođu nešto ispričati, sjednu ovdje, mi brbljamo, razgovaramo. Meni je to kao jedan mali dramulet stalni, ne? I ne promatra Ida slučajno svijet na taj način, jer završila je Akademiju dramskih umjetnosti, dramaturgiju. Jedan susret promijenio je njezin životni smjer. Oduševio me Kiko Pastorino, voditelj jedne talijanske škole Pianeta Fiore, prije 20 godina kad je imao u Zagrebu i više od 20-ak svoju prezentaciju, i tada sam se zapravo zaljubila u taj posao i odlučila upisati tu školu. Godinama je brusila zanat kako bi mogla slagati svoje cvjetne priče. Danas ima prepoznatljiv stil koji ne podliježe trendovima. Pa tako ne radi gigantske bukete i cvjetne kutije. Njezina su mala umjetnička djela vjenčići od svilenog cvijeća. Više nije običaj, kako bi se reklo, da se samo za Uskrs ili samo za Božić stavljaju vjenčići ukrasni na vrata. Sada vole ljudi da ih nešto dočeka kad dođu doma. Umjetno cvijeće sve se više koristi za dekoracije. Na imitacijama, pogotovo ovim svilenim, gotovo se i ne vidi da nisu prave. To je dobra vrhunska svila. I onda, naravno, ako se spari lijepo sa interijerom, nekakva fora vaza štosna, nekakve grane prirodne koje će, recimo, dati jedan dojam prirodnosti tom umjetnom cvijeću, može se stvarno super, super stvari odraditi. Vjenčiće za vrata Ida izrađuje tijekom cijele godine. Kako radimo te vjenčiće najčešće od svilenog cvijeća, onda možemo i naravno birati vrste cvijeća neovisno o dobu godine. Pokazao mi se božur, recimo, kao najomiljeniji cvijet kod mojih klijenata, ali ovisno o veličini vjenčića koji ćemo raditi, tako biramo i veličinu samog cvijeta. Pa ćemo onda uz božur iskombinirati neku ružicu manje glave, možda neku mikrostrukturu, nekako lijepo zelenilo, tako da to sve skupa ima jedan harmoničan i prirodan izgled. Osim što lijepo izgledaju, ovi vjenčići mogu trajati vječno. Mogu se vrlo lako oprati u otopini mlake vode, sode bikarbone, bez ikakvog problema. Za razliku od umjetnog, rezano, svježe cvijeće može preživjeti oko tjedan dana, ali i o njemu morate voditi brigu, savjetuje Ida. Čista vaza, svježa voda i stabljike bez lišća produžit će buketu život. A u vrućim ljetnim danima vaš godišnji odmor preživjet će i sobne biljke, ako napravite dobar izbor. Naravno da neće ni jedna biljka preživjeti dugotrajno nezaljevanje, međutim, recimo, zamiokulka, zamifolija, to je biljka koja može podnijeti, na primjer, i do mjesec dana da vas nema. Postoji svekrveni jezik, takozvani sansevierija, ona također podnosi da je se rijeđe zalije. Osjetljivim biljkama potrebna je pravovremena prihrana, kaplični sustavi zalijevanja ili jedan stari prokušani recept. Ja bih i dalje savjetovala svakoga da nađe dobrog susjeda i da taj susjed lijepo dođe jednom tjedno, malo pogleda, zalije, očisti viškove, digne roletu, spusti roletu i to je to. Ida Jurjević sa svojim klijentima dijeli sve njihove važne životne događaje, od rođenja do smrti. Svojim cvjetnim dekoracijama pokušava im uljepšati ili olakšati sve prilike, i sve to s osmijehom za svakoga.